Na sastanku ništa novo nismo čuli, apsolutno ništa što već nismo slušali na prethodnim sastancima i na zadnjem, kada ono 17.2. kad je bilo. Datum nismo dobili kad se očekuje uredba. Čak je na početku sastanka ministar rekao, apsolutno odbio da će davati bilo kakve datume, na kraju sastanka je malo ipak promijenio mišljenje, pa onda rekao da se nije spratio. Ono što se meni osobno čini, ministar je jasno rekao da zapravo on ne može utjecati na zadnje postupno međunesene suradnje, izjašnjavanje što treba oko čega. I da smo isto tako mi njemu jasno rekli da smo upravo zbog toga tražili da se aktivno uključi premijer, no nismo dobili datum niti za to kad će nas primiti premijer. Mi smo dobru volju pokazali za suradnju, mi smo se odazvali pozivu, ništa novog nismo čuli. Ono što mene malo isto tako začuđuje je da se sad, kad smo spomenuli nekoliko naših zahtjeva, između ostalih vremensko-kadrovske normative, da se sad jedanput aktivno ide uključiva da to moramo ponovo napraviti, da to treba ispraviti. Isto tako i oko ovih problema sa našim specijalizantima. Sad će se radne skupine opet, ja ne znam što se čeka. Dakle, da bude najkraće moguće jasna, djela, a ne riječi. Mi smo davno na to ukazivali, ono što ostaje, s tim ću završiti, ako kolege dalje i kolegice žele još. Ono što nama, s obzirom na naša očekivanja od ovog sastanka, što Hrvatskom liječničkom sindikatu preostaje, nastaviti pripreme za štrajk. Odluku o štrajku mora donijeti Skupština Hrvatskog liječničkog sindikata, koji će biti do kraja tjedna održan, a vas ćemo izvijestiti kakva je odluka. Je rekla većinom, mi smo se odezvali na poziv ministra, dakle želimo biti konstruktivni, uvijek su spremni za dijalog, međutim ono što izostaje, izostaje u dijelu. Ovog puta izostali su i rokovi. Ne samo dijela koja pratimo već mjesecima da su izostala, nego i rokovi kada će eventualno biti ta dijela sprovedena. Uoči ovog sastanka u medijima je...